Do početka zvanične predizborne kampanje ostalo je nešto više od dvije sedmice, no brojne političke stranke i kandidati već mjesecima su u nezakonitoj preuranjenoj kampanji. Centralna izborna komisija izrekla je tim povodom novčane kazne se ukupno više od 200.000 maraka. A, zašto imamo a, toliki broj onih koji preuranjeno ulaze u kampanje? Hoće li nametnute izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine smanjiti izborne nepravilnosti? To su samo neke od tema o kojima razgovaramo sa Darijem Jovanovićem iz Koalicije pod lupom. Gospodine Jovanoviću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Centralna izborna komisija izrekla je 59 kazni za političke subjekte u iznosu od 228.000 konvertibilnih maraka. Vi ste posmatrali broj nepravilnosti u ovom periodu preuranjene izborne kampanje. Je li to dovoljno i da li je CIK možda trebalo da kazni puno više političkih subjekata i kandidata? Ja bih na to pitanje odgovorio sa konstatacijom da postoje dvije dobre i dvije loše stvari. Jel? Prva dobra stvar jeste da je broj prijava generalno povećan. Dakle, u poređenju sa opštim izborom 2022. godine mi smo imali ukupno 339 prijava za period od šest mjeseci, sada ih već imamo 393 prema Centralnoj izbornoj komisiji za period od svega tri mjeseca. Ovo je pojednostavljeno, broj prijava je povećan za 16% za duplo manje vremena. I ono što je druga dobra stvar jeste da većinu tih prijava zapravo šalju građani, birači Bosne i Hercegovine, koji su počeli prepoznavati izborne nepravilnosti i reagovati po njima. Svaka druga prijava je od strane građanina, tačnije 55% njih, svaka četvrta je od strane organizacija civilnog društva. Ponovo pojednostavljeno, osam od deset prijava koje dođu na adresu CIKA za izborne nepravilnosti dolaze ili od građana ili od organizacija civilnog društva. Ako govorimo o praksi Centralne izborne komisije u izrisanju sankcija po ovim prijavama, onda možemo konstatovati dvije loše stvari jel, ovaj. prva je da centralna izborna komisija vrlo usko tumači odredbe izbornog zakona koje se odnose na preuranjenu kampanju i zloupotrebu javnih resursa tu prije svega mislim na činjenicu da od ovih 393 prijave koje smo imali svega 59 njih je rezultiralo sankcijama odnosno kaznama to je svega 15% to znači da svaka sedma prijava koja dođe ciku rezultira sankcijom centralna izborna komisija se na sve moguće načine jel, ovaj, uzima u obzir izgovore hajdemo reći političkih subjekata i prekršioa zašto nešto nije izborna nepravilnost a de facto jeste prije svega se odnose na preuranjenu kampanju zloupotrebe javnih resursa gdje se usko tumači da je kampanja samo ono kada kandidat ili politička stranka predstavlja svoju kandidaturu program ili obilježja i slogane političke stranke želim da budem jasan prema našim stavovima prema našem razumijevanju prema našem mišljenju kampanja je sve ono što politički subjekti rade u vremenu prije izbornog dana tačka ne postoji drugi motiv, ne postoji drugi razlog zašto bi se oni promovisali u javnosti ako to nije u svrhu kampanje, u svrhu promocije njihove kandidature, da li kao kandidata ili kao politički subjekata na izborima. Druga loša stvar, tu ću završiti, jeste što Centralna izborna komisija izriče minimalne sankcije. Minimalna kazna propisana zakonom je 3000 konvertibilnih maraka za političke subjekte. Dosadašnji prosjek u ovih 59 slučajeva jeste 3750 konvertibilnih maraka. Dakle, CIK izriče skoro pa minimalne sankcije, iako prema zakonu može izreći sankcije do čak 12 puta veće. Do 30.000 maraka za stranke i do 15.000 za kandidate Obrazloženje cik bar na sjednicama, a, jeste da je prva kazna 3.000 maraka, a svaki novi prekršaj istog političkog subjekta a, bit će kažnjen sa, sa, sa a, a, minimalno 500 maraka više, je tako da se to strankama ostavlja prostor da, da, da griješe, ne dobiju odmah veliku kaznu. Čini mi se da je samo stranka snaga naroda prvu kaznu dobila u nešto višem iznosu. Gdje su li onda kazne koje je Centralna izborna komisija izrče uopšte odrećajuće? Čak i pojedini članovi Centralne izborne komisije govore da kazne nisu dovoljne i da se strankama isplati zapravo kršiti izborni zakon. Uh, isplati li se političkom subjektu uh, uh, platiti kaznu, ali ostvariti uh, neki drugi dobrobit kršenjem uh, odredaba izbornog zakona? Trenutno se isplati kršiti izborni zakon jer je ono što dobijete kršenjem izbornog zakona u vidu promocije svog programa ili stranke i u vidu borbe za glasove birača puno veće od sankcije koja vam se izriče, čak i u slučaju da ste višestruki prekršioci. Dakle, isplati se kršiti izborni zakon i kazne i sankcije nisu odvraćajućeg karaktera logike opravdane u kažnjavanju centralne izborne komisije zapravo pretjerane nema jer vi ste rekli da je to izgovor dobro ste primijetili od strane centralne izborne komisije ali praksa pokazuje da to nije slučaj dakle mi imamo više struke povratnike u kršenju izbornih pravila. Na prvih deset političkih subjekata, koji najviše kradu i varaju na izborima, jel' i vrše izborne manipulacije, otpada čak dvije trećine ukupnog broja prijava i čak 80% izrečenih sankcija, ali su one i dalje, kao što sam već rekao, minimalne, jel' minorne. Primjera radi, spomenuli ste politički subjekt snagu naroda. Oni su za jedan prekršaj kažnjeni 6.000 konvertibilnih maraka. Stranka Demokratske akcije, za 13 kršenja koje su potvrđene, dakle gdje su izrečene sankcije, maksimalna sankcija je bila 5,5 hiljada konvertibilnih maraka. Također, postoje politički subjekti gdje svaka prijava protiv njih rezultira sankcijom i postoje, iako ih je bilo nekolicina, na primjer četiri prijave, četiri sankcije, postoje politički subjekti koji su imali 18 prijava i nula sankcija. Postoji mogućnost, naravno, da prijave nisu dovoljno kvalitetne, jel, da ova, nisu podastrte dokazima, obrazloženjima postoji, ponovo kažem, vrlo restriktivno tumačenje cika da to mora biti da kandidat govori, jel, zapravo da se obraća o svojoj kandidaturi, e, političkoj opciji, programu, stavi logo na, ne znam, čelo i, i slično, da bi to bilo kao dokazivo da je riječ o kampanji. Odnosno, koristi se puno izgovora zašto nije slučaj, ali, nažalost, statistika, kada vidite to, pokazuje također da postoji na neki način blagonaklonost, samo tako reći, ili manji pristup u sankcionisanju pojedinih političkih subjekata. Ja bih rekao da je to posebno relevantno u slučaju onih koji u izbornu utrku ulaze s pozicije vlasti. Problem je ako se funkcionarska kampanja, koja zapravo sada cvjeta, gdje je svima jasno, svakom građaninu, da je riječ o kampanji osim centralnoj izbornoj komisiji, a problem je ako se to ne prepoznaje. Jer namjera zakonodavca, ali i izborni principi govore da bi svaki kandidat i politički subjekt u izbornoj utrci trebali imati jednake startne pozicije da to bi, bu, treba biti slučaj do izbornog dana. Ako sada funkcioneri koji imaju pristup javnom novcu imaju pristup tome da jeli, vrše kampanju sve dok nije brendirana, da im to stvara prednost u izbornoj što je slučaj jer drugima to nije isto dostupno drugi budu sankcionisani ili ne smiju to raditi to krši principe jednakosti svih učesnika u izbornom procesu ne kažete može se desiti da, da prijava nije kvalitetna pa trebalo bi da centralna izborna komisija ako već one ne prekupljaju podatke o nepravilnostima i preuranjenoj kampanji da kad dobiju prijavu, ukoliko je nekvalitetna, da oni sami nešto provjere i prikupe a, neke dokaze. A, da li je CIK na tom polju dovoljno posvećen? Centralna izborna komisija ulaže trud zaista da ispita sve ovaj, navode iz prijava. A, meni je ponovo, čini mi se da je više slučaj, to restruktivni pristup. Dakle, jer vi ako sada opravdanje političkog subjekta nalazite u tome da je nešto, recimo, jeli, redovni događaj ili da je u opisu posla funkcionera ili da je planirano budžetskom rezervom pa za Boga to nije zloupotreba javnih resursa ili da se on kao od ona, rukovoteljca organa javne uprave ili institucije pojavljuje na nekim događajima, pojavljuje na manifestacijama koje se finansiraju javnim novcem, i slično u svojim nekom redovnom aranžmanu ili redovnom opisu posla, sve se to prihvata kao izgovor, što zapravo ne bi trebalo, jer je zakon vrlo jasno, za razliku od ranije, sa ovim izmjenama i dopunama od strane visokog predsjednika propisao šta predstavlja slučajeve i kršenja, i plaćenog oglašavanja, i zloupotrebe javnih resursa, zloupotrebe djece u političke svrhe i slične stvari. Dakle, sada imamo decidno i namjera je jasna. Ako se to uvodi, onda se takve stvari žele spriječiti. Dakle, više mislim da se radi o izgovorima, iako CIK pro, provede proceduru, dakle, i prikupi puno stvari sa vrlo ograničenim resursima, na čemu također treba, jel, ovaj, na neki način, dati jel, priznanje centralnoj izbornoj komisiji da radi te procese. Mislim da se izgovori političkih subjekata zapravo lako ovaj, uzimaju u obzir i da ponovo imamo slučaj da centralna izborna komisija, nadam se, nesvjesno štiti one koji kradu i varaju na izborima na taj način što im ili uzimaju obzir te izgovore ili izrču minimalne sankcije iz prakse centralne izborne komisije vidimo da one uglavnom kažnjavaju političke subjekte zbog preuranjene a, kampanje ne vidimo kazne za funkcionersku a, kampanju zloupotrebu javnih resursa a, ima li funkcionarske kampanje i kako to prepoznati evo kako da a, građani prepoznaju šta je funkcionerska kampanja i da to možda sutra evo, prijave. Funkcionerska kampanja je kada bilo koji rukovodioc javne institucije ili ustanove organa javne uprave, ajmo tako reći, ili neko koji je na funkciji izabranoj ovaj, ili imenovan određenu funkciju, zlopotrebljava tu funkciju i u opisu svog posla u okviru te funkcije promoviše sebe u vremenu kada je to zabranjeno ili kao kandidata političkog subjekta, ili kao o, jeli, svog političkog subjekta kojem zapravo pripada. Kada govorimo o zloupotrebi javnih resursa, tu je jasno opisano što je sve zabranjeno. Ali zabranjeno je svakako da koristite recimo prostorije javne ustanove ili organa za promociju političkog subjekta, da koristite svoju poziciju rukovodioca. Zabranjeno je da izdvajate novčana sredstva za subvencije ovaj, ili različita budžetska davanja koja nisu planirana redovnim budžetom dakle u tom periodu kada zapravo budžetom bi to trebao biti slučaj zabranjena je zloupotreba djece u svrhe kampanje i slično dakle vrlo jasno je propisano ako me pitate zašto se to ne dešava jer zaista mi imamo pogotovo pojedine uh, ljude koji obnašaju funkcije na lokalnom nivou da oni zapravo bez prestanka i bez prepreka rade kampanju i da će je skoro i završiti prije nego što zvanična kampanja počne, vraćam se na ono što sam rekao ranije. Dakle, riječ je o vrlo restruktivnom tumačenju, jer zapravo ako želimo da imamo period vakuma između raspisivanja izbora i zvančnog početka kampanje, onda se moramo držati zakona. A zakon je rekao tada nema oglašavanja, tada nema promocije, tada nema zloupotrebe budžetskog novca ako se nešto financira budžetom, jer ako to dovedemo u pitanje, ako besmislimo to, onda trebamo ukinuti period kampanje. Nek kampanja traje non-stop i nek svako radi svoju promociju na način kako želi. Sada je to protuzakonito, dakle, osim toga što se ti pojmovi definišu na način kako se definišu je zapravo o kršenju zakona. Čudno je da, da cik ima takva tumačenja, posebno jer tamo se dipuna doktora pravnih nauka, ali evo, zatvorit ćemo ovo pitanje. Kad govorimo o zloupotrebama, dešava li se i možemo li nazvati zloupotrebom svoje pozicije, moći i popularnosti, to što se kantonalni premijer ili recimo predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske kandiduje za odbornika, odnosno vijećnika, da bi privukao glasače, birače i onda kad osvoji taj mandat, odrekne ga se i nastavi da obnaša svoju funkciju. i Ja sam zvao nekoliko zastupnika, poslanika, između ostalo gospodina Stevandića, pitavši ga planira li preuzeti mjesto odbornika, što je puno niža funkcija i manje plaćena na nekih 5, 6, 10 puta. I njegov odgovor je bio nisam baba gatara da znam šta ću raditi, kako vi tumačite taj trend, recimo. A prije svega mislim da to nije iskren odgovor. Mislim da on zna šta će uraditi. Evo, kako nama iskustvo pokazuje i ako mogu sebi da kažem da znam taj odgovor, ostat će na funkciji predsjednika Narodne skupštine. Dakle, možemo govoriti iz dva ugla da li je to u redu. Iz onog zakonskog, tehničkog, formalno-pravnog ugla njih nigdje zakon ne sprečava da budu dakle, kandidati na izborima za bilo koji nivo, uključujući niži nivo, i budu nosioci liste kako bi kao neka prominentna lica političkih stranaka jeli, privukli glasove na svoje ime kao nosioce liste i možda veću naklonost birača. Ali možemo govoriti također iz nekog moralno-etičkog ugla, mada je to, mislim, više individualni nivo nego nivo neke, kako kažem, sve opšte prihvaćene društvene norme, da li je moralno da vi promovišete sebe kao, dat, kao kandidata za funkciju za koju znate da je nećete preuzeti i da li je to na neki način varanje birača. Dakle, možemo iz tog ugla reći da ako neko promoviše sebe kao kandidata, traži naklonost birača, obećava da će nešto uraditi, obećava da će dovesti njegovi postupci do poboljšanja života građana, a on zapravo cijelo vrijeme laže o tome jer neće biti u toj mogućnosti da implementira to o čemu govori, niti će implementirati, onda možemo govoriti s ovog moralno-etičkog aspekta. Oni koji prate i analiziraju izborni proces kažu da su najvažnija, najslabija kareka izbornog procesa birački odbori. Posljednjim izmjenama izbornog zakona predsjednici i njihovi zamjenici a, biračkih odbora ne mogu biti članovi političkih partija, Međutim, javljaju se informacije sa terena da stranke daju ispisnice svojim članovima kako bi mogli biti na mjestu predsjednika, odnosno zamjenika predsjednika biračkih odbora. Jeste li to primijetili koliko je to opasno i da li je onda ova izmjena zakona besmislena? Jer evo izgleda naši političari uvijek pronađu put do, do, do prevare. To je prevara dakle da budem jasan to je prevara to je izigravanje zakona to je ponovo lažno predstavljanje falsifikovanje dokumenata i sl jer ako ste na funkciji političkoj stranci u članstvu političke stranke i aplicirali ste za nestranačku funkciju člana pre, pardon predsjednika ili zamjenika predsjednika biračkog odbora vi ste dakle zloupotrijebili faktički zakon odnosno prekršili zakon u tom postupku ono što je. dobro jeste da je centralna izborna komisija uporedila određene baze podataka jeli. određeni broj ljudi je već diskvalifikovani iz te procedure zbog toga što su kandidati trenutno na izborima ili su bili kandidati u prethodnim izbornim ciklusima i mi vršimo takve prevare međutim, to nije, pardon provjere međutim to nije dovoljno jeli. potrebno je provjeriti i liste članova biračkih odbora sa pretodna dva izborna ciklusa i uporediti te podatke i potrebno je uzeti u obzir sve prijave od strane građana i drugih koji dolaze na adresu Centralne izborne komisije, a imaju osnova. Dakle, konkretno, trenutno od 7100 članova, odnosno kandidata za je damenika, predsjednika i zamjenika predsjednika biračkih odbora na toj listi, gdje je već preko 2000 ljudi zapravo uklonjeno, jeli, ovaj, od broja 9000 došli smo do 7000, mi imamo više stotina prijava ljudi da je riječ o tome da su na tim listama i dalje sekretari opštinskih odbora, članovi općinskih odbora funkcioneri u nekim drugim strukturama političkih stranaka uži članovi porodice kandidata ili funkcionera neki koji su prije bili u prethodnim izbornim ciklusima rankažovani ispred političkih subjekata i sl sve su to ozbiljni dokazi i navodi koje treba uzeti jer ne smijemo dozvoliti prije svega da se zakon krši i da se obesmisli kao što ste rekli jeli, ove, ove izmjene i dopune, jer one su dobre, one su krucijalne. Ja mislim da mi još nismo svjesni koliki je segment utjecaja na integritet izbornog procesa svih izmjena i dopuna koje su donesene, između ostalog i ovih koji se odnose na reformu biračkih odbora. Ne samo da se uvode predsjednici i zamjenici koji su nestranački i koji moraju biti nestranački, nego je došlo i do toga da preostale članove mogu imati samo parlamentarni politički subjekti dakle oni koji imaju odbornike Tim je i imaju bje... mogućnost trgovine mjestima, Tim je smo ubili zapravo fantomske političke subjekte koji nisu se ni borili za glasove birača nego su se borili za, odnosno bili tu zbog trgovine mjestima, nezakonite trgovine mjestima u biračkim odborima. Samo primjera radi, dakle mi smo na prošlim lokalnim izborima, imali ukupno 543 registrovana politička subjekta sada ih imamo oko 290. Dakle, Skoro je prepalovljen broj upravo zbog toga što više nema interesa jel, za te fantomske da učestvuju izbornoj utakmicu. Kada govorimo o svim promjenama a, izbornog zakona, jeli su višno pitati hoće li a, ovi izbori a, biti pošteniji u odnosu evo na prethodne a, opšte izbore. Ja bih to odgovorio na način da mi imamo preduslove za najpoštenije izbore do sada. Praksa će pokazati na koji način ćemo mi to kapitalizirati između ostalog i kroz praksu Cika, opštinski izborni komisija suda Bosne i Hercegovine u slučajevima prigovora, žalbi na izborni proces, ali također ćemo imati implementaciju novih tehnologija na izborima, nešto što mi osam godina zdušno zagovaramo u fazi pilota Dakle sada na ograničenom broju biračkih mjesta, negdje oko 8,5% od ukupnog broja biračkih mjesta, s ciljem da to zaživi za naredne izbore. Dakle imamo preduslove za najpoštene izbore do sada, ali se ja nadam i čvrsto vjerujem u to da će opći izbor 2026. imati još veće preduslove i da će to biti slučaj da imamo i slobodne i poštene izbore u najvećoj mogućoj mjeri, pa što se tiče izbornog dana Evo, vi se zalažete i da do narednih izbora 2026. godine, kada će biti održani opšti izbori, bude izmijenjen i krivični zakon na način da svi oni koji budu osuđeni za krivična djela izbornih prevara ne mogu otkupiti kaznu zatvora do 12 mjeseci, što je sada slučaj. Zašto je to bitno i evo, dokle ste stigli na tom polju? Riječ je o jednoj praksi koja se pojavljuju u Bosni i Hercegovini ne samo u slučaju dakle, izbornih prevara, odnosno uh, oni koji su presuđeni za krivična djela izbornih prevara, a to je da pojedinci koji su osuđeni na kaznu zatvora do 12 mjeseci, u trajanju do 12 mjeseci, mogu otkupiti tu kaznu zatvora za novac. Namjera toga jeste bila da se zapravo rastereti i pravosudni sistem i zatvorski zatvorske kapaciteti za neka lakša kršenja zakona. Je, da ljudi koji su osuđeni možda za neka zaista lagana krivične, lakša krivična djela, ajmo tako reći, imaju tu mogućnost. Međutim, ono što se dešava jeste da su ljudi koji su osuđeni za teža krivična djela ili teže zloupotrebe, uključujući koruptivne jeli, radnje, osuđuju ciljano do 12 mjeseci kako bi otkupili te kazne. Dakle, mi smo zapravo time uveli dodatni element korupcije i u pravosuđe gdje sad uticaj na pravo suđe moguć, ne na način da eto, baš neće nikako sankcionisati određene pojedince tamo gdje postoje čvrsti dokazi da su oni korumpirani, ali im se prilagođava visina sankcije kako bi oni to mogli otkupiti za novac. Smatramo da je osnova ili i temelj svakog demokratskog društva slobodni i pošteni izbori. Vi ne možete očekivati da nama bude bolje ako završimo s kriminalcima u vlasti. Jer sad završavamo sa velikim brojem kriminalaca u vlasti koji zapravo krivičnim djelima, izbornog prevarama dobiju jel, mogućnost da obnašaju, obnašaju vlast. Upravo zato smatramo da krivična djela iz oblasti izbornog procesa, dakle izborna prevara, krađa glasova, manipulacija rezultatima i drugi druge elementi krivičnog dijela mora se ukinuti, dakle, ta mogućnost da se te kazne zatvore do 12 mjeseci otkupe za novac, jer zapravo ponovo obesmišljavamo, uvodimo jednu kulturu nekažnjavanja, koju zapravo već imamo, jel? kulturu nekažnjivosti, gdje bilo ko je povezan koruptivno sa političkom strankom, familiarnom vezom ili plati mito, zato ima priliku da izbjegne sankciju koja je ciljano propisana upravo zato da bi vladavina prava funkcionisala. Gospodine Ivanoviću, hvala što ste govorili za bok. Hvala vama.